Želite li saznati više o Domovinskom obrambenom ratu? Čuti o samim vojnim akcijama od istinskih heroja? Upoznati se sa braniteljima koji su i nakon rata ostali pobjednici? Naši dečki. Emisija o herojima Domovinskog rata. Nekad i danas. Evo, dragi prijatelji, Radija Trsat je emisija Naši dečki, emisija koja govori o Domovinskom ratu i hrvatskim braniteljima. Dobrodošli na naše frekvencije. Ajmo odmah u glavu, nećemo ništa duljiti. Danas razgovaram, evo imamo ovdje u studiju hrvatskog branitelja Emila Pernara, pa na početku, Emile, dobrodošli u eter Radija Trsat. Dobrodošli. Emile, Valter Lulić kad mi vas je preporučio i na koncu evo i organizirao cijelu ovu priču, onda je rekao, pazi Marine, razgovarat ćeš danas sa Emilom koji je hrvatski branitelj, koji je branio Vukovar, koji je bio u Tigrovima i na koncu i Armada, pa onda evo stvarno srce mi je puno, ne znam od kud krenuti. Ajmo prvo od domovine, pa ćemo doći na našu Rijeku kao negdje i temelj svega. Emile, kako je tekao vaš ratni put, odnosno evo gdje ste bili 90, odnosno točnije 91. godine, kako ste završili kao Riječanin u Vukovaru? Kad se vlast počela mijenjati u bivšoj Jugoslaviji, znači kad je došao HDZ na vlast i kad se vidjela velika promjena, otišao sam 90. negdje u 10. mjesecu u policiju u Valbadon sam se prijavio. Tu smo bili na obuci i poslije, a obuka je tako trajala, ne znam, nije dugo, baš previše trajala jer navodno nas je jedna trebala opkoliti i negdje u 2 ujutro smo morali iz Valbadona otići s obuke. Znači neplanirano u stvari, ili tako? Da. I onda nakon te obuke, Emile, kako je išla priča dalje? A onda su nas rasporedili po policijskim postajama, ja sam tad jedno vrijeme radio na Malom Lošinju u policiji. I onda sam vidio događaj u 5. mjesecu 91. Borovo selo. I onda sam s Lošinja poslao depešu Rakitje da se pridružim u Tigrove. I oni su odmah uzvratili da što prije dođem, što se kaže. I kako ste onda, Emile, završili ste u Tigrovima? Da. Kako je išla ta priča? Kad sam došao tamo u Tigru imali smo to malo kondicije što se treba uhvatiti, malo to. I onda smo negdje u 6. mjesecu otišli za Ilok. Tamo smo bili negdje po mjesec dana u Iloku na Principovcu i onda poslije toga napravili smo teren za sljedeće koji će doći. Onda smo iz Iloka otišli za Erdut i dalje. Vratili se u Zagreb i onda iz Zagreba nazad za Erdut i dalje. Tamo smo doživjeli prvo raketiranje sa srpske strane s Bogojeva u 2 ujutro. Tam nas je bilo 6 mrtvih i 12-13 ranjenih, točno koliko ranjenih je bilo, u 2 ujutro. Tu sam, ono što kaže dragi Bog me je čuo da me ništa nije zakačilo tada, jer nas je na spavanju uhvatilo to raketiranje i tenkovsko to gađanje s njihove strane. Onda poslije toga smo imali kao dopust 3 dana, izvukli smo se preko Drave nazad, još su nas, dok smo išli prema Osijeku sa ovim brodom, ovim tegljačem prema Osijeku, još su nas i tamo malo izgađali, ali sva sreća nijedna nije pogodila na pravo mjesto njihove granate i onda smo došli u Osijek, iz Osijeka smo za Zagreb. Tu smo 3 dana dobili slobodnog, malo da se oporavimo od tog noćnog gađanja njihovog i poslije toga smo bili još 1-2 puta u Osijeku i na kraju toga smo završili u Vukovaru, nas 42 iz 1. brigade. Emile, kako je išla ta priča obrana Vukovara, kad ste stigli u Vukovar i je li vam tu u stvari bilo najteže? Kako da vam kažem, bilo je teško. Došli smo početkom 8. mjeseca, znači još je Vukovar bio cijelo grad, sve to, bili smo smješteni u školi u Borovu naselju i do negdje pred kraj 8. mjeseca kad su počela prva avionska gađanja, oni su znali točno gdje smo, mislim, od tada je u biti počelo za Vukovar. Najteže, borba za Vukovar. Da. U Vukovaru ste bili, Emile, koliko dugo? Do pada, 3,5 mjeseca. I evo kad je Vukovar okupiran, što onda je bilo? A ništa, bori se do kraja koliko možeš, a bilo je dosta žena, djeca, trudnica, staraca, ovo je onda na kraju kad više nismo mogli ništa, pomoći od nikud, municije nema ništa, nema ljudstva, izmoreni smo bili, izmoždani, neispavani. Onda su išli pregovori sa takozvani NOA, jednostavno radi civila, žene, djece, da se njih pusti, a nas nek se pohvata. Bitno da civile izbavi se. Naši dečki. Tu ćeš naći uvijek dom, srce koje puca za te.
glave, ruku da te prati, majku da te shvati, znat ćeš sve što treba znati. Znat ćeš kako boli plać kada tvoja zemlja pati, ali za svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvom, tuđin i oluje kidali su nju, ali još uvijek tu je, sve dok mi smo tu. Bit ćeš bogat koji mi, kralj što ne zna što je kruga, a na svojoj grudi koji ovi ljudi, bit ćeš velik koji mi. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvom, tuđin i oluje kidali su nju, a još uvijek tu je, sve dok mi smo tu. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvom, tuđin i oluje kidali su nju, ali još uvijek tu je, sve dok mi nismo tu, mi smo tu. Naš dečko. Mile, recite mi, koji su po vama razlozi ti da, evo, tako mali broj branitelja, koliko, oko 2000 branitelja, prilike ili Službeno 1860. 1860 branitelja branilo je Vukovar, Da. četverostruko više, a poslije čak i više bilo toliko neprijatelja koji su napadali Vukovar. Kako ste uspjeli toliko dugo, 3 mjeseca sa toliko brojnim neprijateljem koji je imao toliko tehnike, toliko tenkova, zakopova, svega? Koja je tajna? Tajna je u srcu. Ako se za nešto borite sa srcem, pa može biti i peterostruko i deseterostruko i 100-struko više. Ako imate srca, borite se. Nema. Evo, nadam se da slušaju mladi ljudi, a slušaju nas, pa evo. Što ću reći, isto srce, i u tome je bilo srca, a kažem, tako može svugdje biti i u sportu. A veze, ako imaš srca i u životu, nema predaje. Izvrsno. Emile, recite mi, nakon što je Vukovar okupiran, gdje ste vi završili? Kako je išla ta priča? Završio sam prvo smo završili u Stajićevu logoru. Tamo smo bili negdje oko 12 mjesec i nešto dana smo u tom Stajićevu bili i onda su nas iz Stajićeva prebacili u Mitrovicu. Sveukupno sam 9 mjeseci bio u logoru. 9 mjeseci u logoru. Da. I onda razmjena? Razmjena 14.8. u Nemetinu. 92. godine. Da. Tu završio vaš ratni put branjenja? I nije bio samo
isto sam, onda su iz Rakita se prebacili u Kroaciju, bivšu Maršalku, bio sam malo nešto tamo kao neraspoređeno, tako, do 95. sam bio. Znači do kraja. 95. i prije Bljeska i Oluje su me umirovili jer bio sam i zarobljen i ranjavan jednom, tako da Heroj čovječe. Recite mi Emile, sad kakva je priča Emila Pernara i voljenog našeg grada? Vi ste rekli sami kad smo razgovarali prije evo emisije, tu ste praktički iz centra Rijeke krenuli u obranu domovine u Vukovar kao naš Riječanin. Kako onda ide priča s Armadom? Od kad znam za sebe, od kad sam se počeo te utakmice pratiti, uvijek mi je nekako Rijeka bila u srcu. Rodni grad, moram da je za svoj grad. Makar mi otac i mater nisi iz tog grada, ali ja sam rođen tu. A većina nisu roditelji odavljeni. Ako si rođen u tom gradu, daš za taj klub i navijat, ako si fair čovjek. Evo ga, neka zanimljivo, nadam se kaže da nas slušaju mlađe generacije, bit će ovo fora slušati. Emile, 38 godina, ako se ne varam, naš klub igra u prvoj lizi, nadamo se da ono što se kaže, evo krenulo je u pogledu sređivanja i financija i svega, znamo da je Vol ušao u Rijeku, nećemo valjda ispustiti, nećemo. Ma meni je bitno da su stavili ove mlade dečke, neko osjete malo. Što je rekao, kad sam slušao prije par mjeseci splitskog ovog novinara, kad je rekao, kaže, Hajduk kupuje polovnjake koji neće trčati, pa dajte mladima priliku, pa bez obzira ispali ili ne, ali ti mladi će biti budućnost kluba. Sigurno. Pa evo nekako onda, Emile, ovaj naš prvi dio razgovora ćemo i završiti tako. Što želite poručiti mladima? Evo, ostalo je u razgovoru s vama ovo srce, ćemo staviti onda naglasak na to, nema predaje. Da, nema predaje, do kraja. Evo ga, dragi prijatelji Radija Trsar, dragi slušatelji, razgovarali smo danas sa Emilom Pernarom, našim Riječaninom, čovjekom koji je, čuli se, 90. godine ušao u hrvatsku policiju, 91. završio u Vukovaru kao hrvatski branitelj, pripadnik Tigrova i evo, nakon toga bio i 9 mjeseci u srpskom logoru i ponovno se vratio i branio našu domovinu do 95. i Bogu dragom hvala evo na našem Valteru koji pronalazi sve te heroje Domovinskog rata i evo na Emilu i na svim onima koji su sudjelovali u slobodi. Emile, još jedno hvala što ste bili danas s nama ovdje na 87.6 MHz. Naši dečki.
Domovinski rat, radio kalendar. Evo nas na današnji dan, 10. travnja 90. godine u Kninu donesena je odluka o zaključivanju dogovora o udruživanju, slušajte sad, opština dalmatinskog područja i osnivanju koordinacije, što je početak srpskog autonomnog organiziranja. Divno. U Pančevu na predstavljanju Srpske narodne obnove u Pančevu njezin predsjednik Mirko Jović na današnji dan 90. je rekao: Jadranska obala oduvijek je bila srpska od Bojane do Rijeke, a najveće srpske luke su Split i Rijeka. Zanimljivo, evo, 10. travnja 90. su to govorili, a čuli smo nedavno da oni to otprilike govore i danas, bar neki. 10. travnja 91. u Zagrebu na prvoj sjednici Vrhovnog državnog vijeća predloženo je osnivanje ZNG-a, Zbora narodne garde, za vas mlade koji ne znate, s osnovnom zadaćom zaštite ustavnog poretka i teritorijalnog integriteta naše domovine. U Osijeku na današnji dan 91. temeljem razgovora o Karađorđevu u Lovačkom dvorcu kod Osijeka održan je prvi radni sastanak Hrvatsko-srpske grupe stručnjaka i oni su razgovarali, Bog zna šta su dogovorili. U Vukovaru grad je i dalje u okruženju barikada, od kojih je najnemirnija ona u Borovu selu. U Pakracu bačen eksploziv na cvjećarnicu Jasne Erb. 10. travnja 92. u Zagrebu prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman, s obzirom na izvanredne prilike u svezi eskalacije rata u BiH što ugrožava i granična područja Republike Hrvatske, donio je naredbu kojom imenuje generala Zbora Janka Bobetka za zapovjednika svih postrojbi Hrvatske vojske na južnom bojištu Splita do Dubrovnika. U tom smislu podređena su mu bila sva zapovjedništva navedenog sektora, uključujući one iz Hrvatske ratne mornarice. U Karlovcu ponovo mučki napad na središte grada Karlovca, projektili su ubili jedno dijete, 7-godišnju djevojčicu Jelenu, a 7 ljudi je ranjeno. Projektili su padali i oko autobusnog kolodvora. Ako se ne vara, moja mala digresija, mislim da je prva linija bila negdje 6 km u Karlovcu, isto tamo je bilo gadno u okolici. 10. travnja 93. u New Yorku Makedonija je postala članica Ujedinjenih naroda i to 181. A 94. Goražde, 2 NATO-a zrakoplova F-16 bombardirala su srpske položaje u muslimanskoj enklavi u Goraždu, javila je HINA, a južni dio Goražda pao je u srpske ruke. 10. travnja 95. u Novskoj promet autocestom Zagreb-Lipovac kroz okupirano područje zapadne Slavonije, neće biti još dugo okupirana, odvija se bez zastoja i ograničenja. Tako je proteklog vikenda, izvještavaju novinari, zabilježena brojka od 4000 vozila koja su prevezla 13.000 osoba. Eto ga, dragi prijatelji, Radio Trsat, predahnimo uz glazbeni broj. Domovinski rat, radio kalendar. Dana, u tihim noćima od zvjezdanog sna, rumenim sutonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć, olujnim valovima ona me njiše. Ona je ljubav koja ne može proći. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju. Ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Gledao u svitanje dana, u tihim noćima od zvjezdanog sna, rumenim sutonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć, olujnim valovima ona me njiše. Ona je ljubav koja ne može proći. Ja bi
gledao sunce kad bi ugledao nju. Ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Naši dečki, vijesti. Evo imamo sada u vijestima kratko samo jedan još ton, razgovor s našim Emilom Pernarom s kojim smo imali u uvodu emisije razgovor i predstavljanje. Emile, imali ste jednu zanimljivu manifestaciju u Rijeci, što se dogodilo? Otvorili smo Vukovarski Uskrs, dok smo mi zagrebački branitelja grada Vukovara organizirali autohtone slavonske proizvode. Znači bilo je zanimljivo i bilo je i za pojest lijepo toga, ne? Bilo je. Jeste li zadovoljni odazivom Riječana? Koliko sam čuo od ljudi koji su tamo bili u šatru, koji su imali te proizvode, prezadovoljni, ne zadovoljni, nego prezadovoljni su bili. Evo, hvala Emile još jedan put. Dragi slušatelji, ostanite s nama, svakako na 87.6 MHz. Ovo je bila emisija Naši dečki, emisija koja govori o Domovinskom ratu i hrvatskim braniteljima, o istinskim herojima, a takvih je jako puno i nećemo dopustiti da ih se prepusti zaboravu. Cijelu ovu priču pomogao je naravno urediti i uređivao je Valter Lulić ispred Udruge hrvatskih dragovoljaca 91. A sam je bio Marin Miletić. Držite se, ne dajte se. Čuli ste Emila u uvodu, nema predaje, mi bi rekli krepatma ne molat. Ajde, bohi se. Ne mrzimo nikog, ali nešto morate znati. Gazite ovu zemlju, ovaj narod već krvavo pati. Mi ne tražimo ničije, ali ne damo ni svoje. Branit ćemo našu zemlju, naše najdraže, najmilije. Krvom vam je drag, u našoj zemlji vi ste vrag. Vi činite zlo, krvom vam je drag, u našoj zemlji vi ste vrag. Ne radite nam to. Mi želimo jedno, vratite se, vratite se na miru, pustite nas. Sretni smo bili bez vas. Mi ne tražimo ničije, a ne damo ni svoje. Branit ćemo našu zemlju, naše najdraže, najmilije. Krvav je trag, u našoj zemlji vi ste
sa željom da nas oslobodite. Dobar štos, plan je ipak loš, jer sa te način oslobađate, sve veći nemir vi u nama rađate. Zato prijeno doživite potpun slom. Idite kući, go home, go home. Yo, go home, go home. Yo, go home, go home. Lasciate Yo, la pace. go home, go home. Yo, go home. I ništa nećemo da